Državni tajnik Svete Stolice, kardinal Pietro Parolin, stigao je sinoć u Hrvatsku. Došao je na poziv kardinala Josipa Bozanića, zagrebačkog nadbiskupa i velikog kancelara Hrvatskog katoličkog sveučilišta, kako bi nazočio svečanom akademskom činu u povodu proslave dana ovog sveučilišta, te blagoslovio i time svečano otvorio veliku dvoranu Aulu Magnu. Svojim dolaskom i blagoslovom ove dvorane, koja predstavlja želju da se ustrajno gradi na budućnosti mladih naraštaja, tajnik Svete Stolice, uzoriti kardinal Parolin, odao je i priznanje te prenio čestitke Svetoga Oca svima koji su svojim radom, zahvaljujući kršćanskom nadahnuću, pružili dragocjen doprinos životu crkvene zajednice u Hrvatskoj. Sveučilišta su jedna od najplemenitijih institucija koje je čovječanstvo u svojoj povijesti iznjedrilo. Ona su značajno doprinijela očuvanju, rastu i širenju raznih vrsta znanja. Budete ponosni na naslov koji obilježava vaše sveučilište kao katoličko. Ono mu povjerava još jedno posebno poslanje koje ga oplemenjuje: održavati živim vrijednosti i ideale evanđelja, te nastaviti prožimati kulturnu baštinu vašeg naroda tim vrijednostima. Crkva od vas mnogo očekuje zbog veoma važne zadaće koja vam je povjerena. Ta zadaća uključuje zahtjev vjernosti prema crkvi, papi i vašim biskupima, koji cijene ovo sveučilište i s ljubavlju ga podupiru. Svoju zahvalnost i poštovanje za prihvaćanje poziva iskazali su i kardinal Josip Bozanić kao i rektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Kardinal Parolin sada među nama predstavlja papu Franju, jer on je prvi i najbliži papin suradnik. Stoga, iz središta Hrvatskog katoličkog sveučilišta molimo našega dragoga gosta kardinala Parolina da prenese Svetom Ocu našu crkvenu odanost i molitveno zajedništvo. Ovaj sveučilišni kampus sa svojom prošlošću i sadašnjošću puno govori o našemu hrvatskom društvu kojemu je potrebna svježina daha, kakav može doći iz srca i pluća sveučilišta, rođenoga iz srca crkve, ex corde ecclesiae. Ovaj je kampus od samoga početka i gradilište, što se može i danas vidjeti. To govori o svijesti i pogledu prema onomu što je bitno i veoma važno, ali i o nemogućnostima s kojima se treba nositi, te strpivo i ustrajno graditi. A djelo kojim se danas radujemo, crkva zagrebačka daje mladim naraštajima da bude u funkciji izobrazbe i odgoja, znanosti i kulture. Ovdje smo se okupili kako bi se naša sveučilišna zajednica osnažila u svome poslanju, kako bi još više potaknuta riječima evanđelja svijetlila pred ljudima i rasla u dobrim djelima na slavu Oca Nebeskoga i dobro crkve i hrvatskoga društva. Hvala vam, uzoriti gospodine državni tajniče, na vašem dolasku, na prihvaćanju poziva našega velikog kancelara kardinala Bozanića. Hvala vam na blagoslovu dvorane i već sada hvala vam na vašoj lekcio magistralis, u kojoj ćete nam približiti neumornu zauzetost pape Franje u širenju istinskog dobra u međunarodnim odnosima. I dobra djela koja činimo na sveučilištu ne bismo mogli činiti bez uspješne suradnje Zagrebačke nadbiskupije i Hrvatske države. Potpora vlade i prepoznavanje važnosti našega sveučilišta za razvoj pluralnog visokog školstva od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja pomogli su nam u rastu kvalitete nastave i razvoju znanstvenog rada, kao i u tome da i ove godine imamo gotovo 1200 studenata na 5 sveučilišnih odjela te gotovo 140 zaposlenih nastavnika i djelatnika. U svojem izlaganju Lectio Magistralis uzoriti je kardinal govorio o međunarodnim odnosima, učenju pape Franje, borbi protiv siromaštva, izgradnji mira, potrazi za dijalogom.
Ne može se pružiti mir bez skromnosti. Gdje postoji taština, uvijek postoji i rat. Htjenje pobijediti drugoga, vjerovati u svoju superiornost. Bez skromnosti nema mira, a bez mira nema jedinstva. Biti poniznim da bi se stvorio mir. U tome je bit djelovanja na koje su pozvani oni koji žele mir, počevši od onih koji, kao onaj koji vam govori, svakodnevno djeluju na međunarodnoj sceni. Svečanom akademskom činu nazočili su i apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, monsignor Giuseppe Pinto, biskupi Hrvatske biskupske konferencije predvođeni predsjednikom HBK, monsignorom Želimirom Puljićem, zadarskim nadbiskupom, predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, ministri u vladi, saborski zastupnici, veleposlanici, predstavnici građanske vlasti, predstavnici sestrinskih crkava i drugih vjerskih zajednica, te ostali predstavnici znanstveno-kulturnog i društvenog života Hrvatske. Upravo su katolička visoka učilišta obrazovala tisuće intelektualaca koji su svoje znanje i moralne vrline ugradili u crkveni nacionalni život. Stalno naglašavam da znanje i obrazovanje uz moralni odgoj vidim kao glavnu snagu društva. Pritom ne mislim samo na materijalni napredak, koji je dakako nužan. Prije svega našim mladima on treba kako bi im osigurao temelj samostalnog života. Ali mislim i na njihov duhovni napredak, što je preduvjet za jačanje općih, etičkih i društvenih vrijednosti, obitelji, duha solidarnosti i kulture dijaloga. U tom smislu Katolička crkva u cjelini, a na osobit način kroz svoje škole i visoka učilišta, imala je i ima nemjerljivu duhovnu, kulturnu i znanstvenu ulogu u povijesnom razvoju hrvatskoga naroda. Iako je raspored njegova boravka u Zagrebu bio vrlo gust, kardinal Parolin želio se susresti s predstavnicima medija. Odgovarajući na prvo pitanje vezano uz kanonizaciju blaženog Alojzija Stepinca, kardinal Parolin je rekao da poznaje veliku ljubav koju puk osjeća prema tom velikom pastiru hrvatskog naroda. Njegova je svetost već potvrđena procesom beatifikacije, stoga ga Hrvati i svi katolici mogu častiti kao blaženika i zazivati ga kao Božeg prijatelja, te ga promatrati kao uzora, svjedoka, iako su uvjeti u kojima živimo drugačiji od njegovih. Stoga, što se tiče vremena kanonizacije, dopustite da odgovorim ovako. Božje vrijeme je savršeno, pa i mi ga čekamo da vam možemo odgovoriti. Vezano za Međugorje, kardinal Parolin rekao je kako su zaključci komisije predani u ruke Svetoga Oca, čije se odluke iščekuju, a najznačajnije je organizirati pastoralnu skrb, pomoći tom mjestu, kako bi vjernici bolje mogli osluškivati Božju riječ i imati autentično iskustvo vjere. Nakon akademskog čina i posjeta Hrvatskom katoličkom sveučilištu, tajnik Svete Stolice susreo se i s predstavnicima drugih vjeroispovijesti, hrvatskim biskupima, te je bio najavljeni susret s predsjednicom Grabar-Kitarović i premijerom Plenkovićem. U Zagrebačkoj katedrali u 18 sati preslavio je svetu misu u koncelebraciji s apostolskim nuncijem, monsignorom Pintom i hrvatskim biskupima.